Dobar večer, dragi gledatelji Hrvatske televizije i dobrodošli u Rijeku. U izravan prijenos svečanog otvorenja naše prve europske prijestolnice kulture. To je sigurno i najvažniji kulturni događaj u novijoj hrvatskoj povijesti. Nakon svečanog protokola koji je prije otprilike sat vremena završio u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca, a koji ste u izravnom prijenosu vidjeli na našem prvom programu, nalazimo se na rivi, gdje kisnemo i mi, i publika, i izvođači. I gdje ćemo s čak 22 kamere pokrivati sva događanja u idućih sat vremena. U kratkom uvodu, samo kao podsjetnik što je to uopće titula Europske prijestolnice kulture, o kojoj danas odjednom svi govore i zbog koje se danas svi ovdje nalazimo, a koja se od 1985. godine dodjeljuje gradovima Europe. U posljednjim desetljećima u pravilu su to po dva grada godišnje, ove godine uz Rijeku to je i irski grad Galway. Također treba spomenuti da to nije titula koja se dodjeljuje gradovima koji, eto, vole kulturu ili nude dobar program, već je riječ o višegodišnjem procesu natječaja kojim grad mora pokazati da strateški na svim razinama vidi kulturu kao pokretač razvoja i transformacije. A obraća se svim svojim građanima i obuhvaća sve sektore, ne samo kulturu, već i obrazovanje, industriju, turizam, sport, ekologiju, urbane transformacije. Još je 2016. godine Europski stručni žiri Rijeci dodijelio ovu titulu i odonda se grad priprema za ovaj trenutak, ali i za ono što će nakon 2020. gradu ostati u nasljeđe. Ono što gledamo i slušamo večeras središnji je umjetnički program otvorenja EPK, opera Industriale. A događa se upravo na prostoru Luke koja je obilježila Rijeku, njezinu otvorenost, multikulturalnost, modernost, snagu grada. Luku iz koje su početkom 20. stoljeća milijuni ljudi iz Europe odlazili u potragu za nekim sretnim životom u novi svijet. Ovdje se napadalo i branilo, gubilo i dobivalo, a Rijeku je možda najbolje opisala hrabra vizionarka Mani Gotovac, rekavši da su u njoj uvijek svi pomalo stranci, s jednim koferom spremnim za put. No ta ista Luka u kojoj se sada nalazimo oblikovala je i današnji riječki identitet. U njoj ćemo osjetiti jeku neke davne avangarde i bunta, beskompromisnosti i hrabrosti, koja još od Janka Polića Kamova odzvanja riječkom kulturnom scenom. Kroz ovaj industrijski spektakl vodit će nas frontman benda Let 3, Zoran Prodanović Prlja.
Hajmo Volo Longo! Hajmo Luko Bran!
1230. Prvi put je zabilježeno ime grada, Rijeka Svetog Vida. 1599. Venecija Toplički napada Rijeku zbog podrške Uskocima. 1659. Car Leopold dodijelio je gradu grb s dvoglavim orlom. 1719. Rijeka je proglašena slobodnom kraljevskom lukom. 1739. zbog opasnosti od kuge zabranjeni su javni plesovi pod maskama. 1747. poštanska kočija povezuje Rijeku s Trstom i Bečom. 1752. radom započinje rafinerija šećera. 1765. izgrađeno je prvo riječko kazalište. 1778. ukinut je pučki običaj lova na bikove gradskim ulicama. 1813. Karolina Belinić zaustavila je napad britanske flote na grad. 1832. rođen je skladatelj Ivan Zajc. 1833. u tvornici papira pušten je u rad parni stroj. 1836. epidemija kolere u gradu. 1849. u jeku ilijskog preporoda osnovana je Narodna čitaonica Riječka, koja postoji i danas. 1855. staro korito rijeke Riječine postaje mrtvi kanal. Opera Industriale prisjetit će nas kako je Rijeka jedan od rijetkih svjetskih gradova koja je u stotinja godina promijenila čak 7 država. 7 zastava i 7 himni. I svih 7 otpjevat će uskoro slavni, inovativni finski muški zbor Huhtajat, koji glasom izvodi sve osim klasičnog pjevanja. Ovo što upravo gledamo, evo i čujemo, glazbeni predložak potpisuju Josip Maršić i Zoran Medved, orkestraciju i dirigentsko vodstvo Frano Đurović. Operu režira Dalibor Matanić. Na brojnim lokacijama nastupit će još i brojni umjetnici poput Damira, Bartola Indoša, Tanje Vrvilo, Kuća ekstremnog glazbenog kazališta, Rumoristi, Orkestar puhača i gudača, HNK Ivana Plemenitog Zajca, Pjevački zbor Rijeka Primorja, Radnički orkestar Brusilica Varioca. Ovo što gledate, upravo gledaju i brojni gledatelji i građani diljem Europe. To je naš direktan prijenos. Ja vas sad ostavljam u rukama našeg režisera Ivana Milutinova. Uživajte u operi. Tirenost! Nema eksaltiranja više! Nekje!
Bošnjaka. Nema. Zortirano sviše. U trenutku. Kroge. Kranja. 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 Počinje izlaziti književni časopis Neven, jedini u Hrvatskoj u vrijeme Bachovog apsolutizma. 1866. u Riječkom zaljevu uspješno je testiran lupist Whiteheadov torpedo. 1868. Rijeka postaje Corpus Separatum. 1873. odigrana je prva nogometna utakmica u Hrvatskoj, a željeznica povezuje Rijeku s Budimpeštom i Bečom. 1883. s radom započinje rafinerija nafte. 1885. Rijeka dobiva raskošno općinsko kazalište Giuseppe Verdi. 1886. rođen je Janko Polić Kamov.
1893. u rafineriji nafte zaposlena je prva žena. 1899. gradom je krenuo električni tramvaj i rođen je dirigent Lovro Matačić. 1900. sanjar naprednog novinarstva Frano Supilo pokrenuo je Novi list. 1903. pokrenuta je redovna brodska linija Rijeka-New York, završena prva riječka sinagoga i otvoreno gradsko groblje za životinje.
signal i pašava vrhom se stiti. 1913. otvoren je stadion Kantrida. 1919. Gabriele D'Annunzio ulazi u grad. 1920. Rapalskim ugovorom osnovana je slobodna država Rijeka. 1921. Gabriele D'Annunzio odlazi iz grada. 1924. između Kraljevina Italije i Jugoslavije podiže se granični zid koji odvaja Rijeku i Sušak. 1940. U brodogradilištu Cantieri na Mali porinuta je jahta za Benita Mussolinija. 1942. dovršen je riječki neboder čiju je izgradnju financirao Marco Dalbori, knjigovođa Al Capone. 1943. nakon kapitulacije Italije, njemačka vojska okupira grad. 1944. saveznici bombardiraju. 145. u operaciji Riječka bitka, jugoslavenska armija oslobađa Rijeku od fašista. 1947. Pariškim sporazumom Rijeka i formom da Jugoslaviji. 1948. ujedinjeni su Rijeka i Sušak. 1951. Trolbusi, dirigent Vjekoslav Šutej. 1955. Ante Babaja dobiva zlatnu arenu za jedan film za jedan dan u Rijeci i podignut je spomenik oslobođenja i osnovan medicinski fakultet. Lo stesso anno viene eretto il monumento alla liberazione e fondata la facoltà di medicina.
1959. Ernesto Che Guevara kao član kubanske delegacije posjetio je Rijeku i brodogradilište 3. maj. 1960. osnovan je rock sastav Uragani i radom započinje kazalište Lutaka. 1965. Lemmy Kilmister sa svojim prvim bendom nastupio u Rijeci. 1966. otvoren je omladinski klub, kasnije nazvan Palak. 1967. profesor Baltazar, a Baltazar grad u kojem živi, inspiriran je urbanim izgledom Rijeke. 1967. prvo presađivanje bubrega u kliničkom bolničkom centru Rijeka, a iste godine u avionesreći u zračnoj luci na Krku poginulo je 78 putnika. 1975. na Turniću su izgrađeni neboderi blizanci s 30 katova, još najveći stambeni neboderi u državi. 1976. točnije 10. ožujka, Rijeka bilježi do danas rekordnu dnevnu količinu snijega, 52 cm. 1977. prvi nastup Punk Tri Aparat, a Takazumi Katayama postavio rekord motostaze Preu, potiči prosječno 162 km na sat. Und Freude, Freude, oh Freunde, Freunde.
1984. Nogometni klub Rijeka na Kantridi pobjeđuje Real iz Madrida rezultatom 3:1. 1987. Brodogradilište 3. maj zapošljava 7061 radnika. 1991. Hartera proizvodi čak 5% ukupne svjetske količine cigaretnog papira, a 89% Riječana i Riječanki na referendumu se izjašnjava za samostalnu Hrvatsku. Formiraju se riječke brigade Hrvatske vojske koje staju u obranu zemlje. 2003. Papa Ivan Pavao II. Boravio u Rijeci 5 dana. 2013. otvoren je islamski centar proglašen najljepšim u Europi. 2006. otvoren je sveučilišni kampus na Trsatu. 2017. Nogometni klub Rijeka je prvak države, a muzej moderne i suvremene umjetnosti seli u kompleks Benčić.
Počeo sam psovkom, a završit ću s uzdahom tolerancije. Pisao je Kamov, a ova opera puna industrijskih partitura, koja evo završava Vatrometor, koja je bila i poneka psovka, podsjetila nas je upravo na važnost tolerancije. Bilo je tu i buke, i bijesa, i panka, ali i ljepote različitosti, jer Rijeka je uvijek bila totalno drukčija od drugih. I na kraju, dođite svi u Rijeku, sudjelujte. Jer ovaj grad nije okrenut samo kulturi i njezinoj publici, već upravo svim građanima, bez obzira na dob, spol, nacionalnost, političku orijentaciju ili jezik kojim govore. Od danas, idućih godinu dana, Rijeka će biti mjesto na kojem ćemo zajednički promišljati, možda i kreirati neku bolju i pravedniju budućnost Europe. Srdačan pozdrav u ime cijele ekipe iz Rijeke.